24. drugi. Možemo sa Ukrajinom suosjećati ovako, sa civilima uvijek. Prema vlastima sam kritičan. Svjedok sam vremena. I to najkompetentniji svjedok vremena, jer je sudbina, više nego moja sposobnost, htjela da budem na najvažnijim mjestima kad se to događalo. Nisam bio neko lijevo smetalo kao Plenković. I sad sam predsjednik Hrvatske Republike. Zajednice hrvatskih državljana i Hrvata. Hrvata i hrvatske državljana. I vidim što se događalo i osjećam moralnu potrebu da nas, i dužnost, da nas zaštitim od avanturizma u koje nas neki ljudi vode. Humanitarna pomoć da, vojna pomoć ne. Tu su naravno najglasniji u pravilu oni koji ne mogu dva slova da kažu.